Dakle, danas smo rekli nek nam živi, živi rad. Je li tako? Praznik je rada. Jeste se danas šta odmarali? Jeste uživali? Dobro. Vidite, u našem životu bi trebao biti balans u svemu. Često puta je naš problem da ne znamo balansirati. I u zadnje vrijeme molim Gospodina, Gospodine, pokaži mi. Gdje je balans? Koliko trebamo raditi, a koliko trebamo mirovati da se obnovimo i regeneriramo. Znate kako su imali benediktinci? Moli i radi, moli i radi. 8 sati spavanja, 8 sati rada, 8 sati molitve. 8-8-8. Je li tako? Nije li to predivno? A vama, kad bi barem imali u danu 1 sat molitve, 1 sat, to je Isusov recept, kada bi imali, jer tada kada molimo, znači ako razumite što se događa po molitvi, kako mi otvaramo svoje srce za Božju intervenciju, za Božje djelovanje, da mi po molitvi Božju svemoguću ruku dovodimo svoju situaciju, onda se mogu čudesa događati. Čudesa. Jel? Ali ako je malo molitve, potrebe su velike, onda će biti malo Božje snage. Mi trebamo više moliti, trebamo ne bilo kakve molitve, nego kvalitetne molitve. Trebamo moliti onu molitvu koja pokreće vjeru, koja pokreće vjeru, vjeru koja pokreće i premješta planine. Zato smo govorili čudesne sat molitve koja vam može pomoći u raznim vrstama molitve. Taj balans je toliko važan. Balans. Jedan svetac je rekao, ljudi, raditi. Danas imam toliko puno posla da ću prva 3 sata morati provesti u molitvi. Jer ako krenem odmah, da, znate, jer vas neki put stiska u lovi, pritisak. Imaš puno posla i znaš, čim sam se probudi već kasnim, moram, neću sve stići. Ako ideš tako nervozan, frustriran, sa pritiskom i takav ideš u te aktivnosti, budeš vidio, sve će ti ići od ruke. I neće biti dobro, i neće biti pomazano, neće biti sa blagoslovom, nego najprije Gospodinu, i ona priča s njima o tome, sve stavi u njegove ruke, a onda kada si to sve njemu povjerio, onda s Gospodinom, znači ideš u te aktivnosti, onda ćeš te stvari raditi s blagoslovom, u njegovo ime, na njegovu slavu, s blagoslovom, iz ljubavi, tada će se događati čudesa. Tada će se događati čudesa. Ispričao sam na misi, kad sam ja dok sam bio mali, da sam volio bajke slušati. I onda uvijek kada je bila ova djevojčica ili onaj dječak, po njoj imao zlatne ruke ili ona imala zlatne ruke. Ovi ljudi su radili, ali sve se raspadalo, nije išlo, pa malo je uspjevalo, pa se opet raspalo. A što god je ona svojim zlatnim rukama dotaknula, sve je uspjevalo, sve se preobražavalo. Da si mislim, o Bože, ja bih htio imati zlatne ruke. Da sve što moja ruka dotakne, da bude uspješno i da bude blagoslovljeno. No, i mi to možemo kada idemo raditi s Gospodinom. Da sve što činimo, danas je bilo čitanje, ali tamo ne od dana, nego baš od Svetog Josipa Radnika, kaže sve što činite neka bude u ljubavi. Prvo neka bude u ljubavi. I da opet kaže sve što činite, činite dakle, na slavu Božju u Isusovo ime, a sve u zahvalnosti. Kao Gospodinu. Sve što činiš, čini u Isusovo ime, kao Gospodinu, sve u zahvalnosti, kaže, i činite to s dušom. Znači, znate što znači s dušom? S dušom činiš kao Gospodinu, čini to s dušom, kao da je sad Isus tu, sada pripremaš ručak, kao da sad Isusu pripremiš, kako bi to bilo? Sad ćeš Isusu doručak pripremiti. Bože, sve bi ti izgorjalo možda, onda bi došao Isus, aj daj se miri se, budemo to zajedno, sad dođe blago, jer mi bi imali tremu, kao kad dođemo u obitelj prvi puta negdje i ručak, joj, sva nervoza, kako će to ispasti, hoće li biti fino, neće li, hoće li šta pregorjeti, kako će se svidjeti župniku, znači ako ste već takav zapravo imali stav prema tome svećeniku znači tako ste ga cijenili i toliko ste bili prema njemu uviđavni, toliko vam je to značilo da ste ga htjeli počastiti, znači i koliko bi onda bilo prema Isusu.
Jer želite njemu dati najbolje. I onda kaže, ako želite imati zlatne ruke i želite da ono što radite, da bude blagoslovljeno, dakle, da donese plod, da sve što tvoja zlatna ruka dotakne, da procvjeta, da donese veliki uspjeh, tada, znači, blagoslive to što radiš, blagosline. Ono što radiš, radi u Isusovo ime, u Isusovo ime. Znači, ono što radiš, radi zdušno kao Gospodinu. I četvrta stvar, ono što radiš, radi iz ljubavi. Znate kako kaže ona izreka, ako radite najveća djela, velika djela, ako radite velike žrtve, bez ljubavi, ništa. Oče nema snagu. Ako radite najmanju stvar, najmanju žrtvicu, sitnicu, a radite iz velike ljubavi, to nema veliku vrijednost za nebo i to čisti duhovne prostore. Veliku vrijednost. Tako da bi vam to stavio na srce, da ono što radite, da činite iz ljubavi. Ako pereš suđe, iz ljubavi. Ako pripremaš nešto iz ljubavi, ako čistiš kuću, ako pospremaš za nekim. Znate, onda pospremaš i to sve skupa i onda mi mrmljamo i ljutimo se, frustrirani smo i vičemo. I ti napraviš dobro djelo. Ali nije bilo iz ljubavi, nego iz ljutnje i iz frustracije. To te nije oplemenilo, niti posvetilo. A rad, kada činimo iz ljubavi, kaže da nas posvećuje. Da nas posvećuje, da nas mijenja. Tu sam se napisao pitanje, što bi trebalo učiniti da budemo sveti? Da budemo sveti. Znate, da je Božja volja naše posvećenje. Bog želi da budemo sveti. Biti svet znači biti čovjek u Božjem srcu. Biti ugodni Bogu. Što bi trebalo činiti da budeš sveta? Da budeš više svet nego što si sad? Šta bi trebalo činiti? Pa trebalo bi tražiti i vršiti Božju volju. Šta Bog ne svoju volju provoditi i tvrdoglavost, buntovnost, nego tražiti, pronaći i vršiti Božju volju. Prva stvar. I druga stvar, svakodnevne stvari koje činite, svakodnevne stvari činite sa velikom ljubavlju. Kad počnete svakodnevne stvari činiti sa velikom ljubavlju, to će donijeti promjenu ljudi. Jeste vi svjesni toga? Znači, ono što činiš, kaže da rad, jeste to čuli, da rad očovječuje, oplemenjuje čovjeka, jeste čuli to? Da je čovjek sličan svome stvoritelju po radu. Bog nije sve stvorio i učinio gotovo, nego je stvorio i najdao čovjeku talente da bude čovjek Božji suradnik u nastavku stvaranja ove zemlje. Čovjek ovu zemlju može stvoriti da bude raj, a može učiniti sa talentima i sa stvaranjem tehničkim dostignućima da bude pakao i da sve razori. Razlika je da li ono što čini s ljubavlju, čini u Isusovo ime, zdušno, kao Gospodinu i ono što čini na Božju slavu. Kad počnete ove stvari raditi, što god činiš, znači, pereš tanjure, pereš suđe, ovoga odjeću, jel, mi kažemo flake, tamo i ove, ne znam da li znate ovo što su flake, taj dalje nije biti važno, orete, ovoga nešto drugo radite, vani čistite, pospremate, posao i tako dalje. Što god da radiš i kada radiš u Isusovo ime s ljubavlju, to ti može biti na posvećenje. Znači, on ima treći korak dalje, postoji ono više, ne se tu zaustaviti, nego se predati Gospodinu da mu služimo za njegovo kraljestvo. To je ključna stvar. Nemojte samo da idemo i da vjerujemo sam da meni i moje obitelji bude dobro. Stvoren si za nešto više, tvoj život ima veću svrhu, a to je da se predaš Bogu na raspolaganje za Božje kraljestvo. Da Božje kraljestvo se po tebi dalje širi. Da kaže, Bože, upotrijebi me za svoje kraljestvo. Dakle, da budem orđe tvojim rukama za spas članova svoje obitelje, rodbinu, ljude s kojima radim. Da tvoje kraljestvo po meni da se širi. Upotrijebi me. Tako da bi te stvari trebalo ovoga činiti. Dakle, kad tako počnete raditi u Isusovo ime, vidit ćete velike promjene. To će vas posvetiti, očovječiti, dakle, oplemeniti, bit ćete bolji ljudi. Rad očovječuje čovjeka, rad očovječuje. Ali moramo biti u balansu, rekli smo balans, ne pretjerivati niti u poslovima, niti u ljenčarinu, nego u balansu. Vidite Isusa. Isus je znao, znači, raditi, kaže, neki put su radili da nisu imali kako niti jesti kad su ljudi dolazili i on je imao srce za ljude, suosjećanjem, patio i pomagao, oslobađao, liječio, istjerivao demone, činio čudesa.
da im pokazao da su vrijedni, važni, dragocijeni, da bi donio spas u njihov život. Ali onda je bilo vrijeme kada bi se povukao i dok su ga tražili, a on idemo na drugo mjesto. Ne, znači, niti Isus sam nije na ovome svijetu mogao sve osloboditi i spasiti. I trebalo mi da se on povuče i da bude, najprije da se regenerira, da se odmori, dakle, da se naspava, da se duhno, psihički i tjelesno odmori, a isto tako da bude u molitvi sa svojim ocem, da prikupi tu snagu koju treba. Odakle nam dolazi snaga? Dolazi nam iz Božje riječi, dolazi nam iz Euharistije, dolazi nam iz molitve. Znate, kada mi se hranimo tom duhovnom snagom, da imamo tu duhovnu snagu odgovoriti na taj poziv, da se Božja svrha ostvari u našem životu. No, ako mi to ne činimo, nećemo biti u balansu, dođu najmanje stvari napasti, neće biti punog potencijala, neće biti blagoslova, neće biti zlatne ruke. Neće biti da bude uspješno. Kad budemo u balansu, Gospodinu da damo ono što mu pripada, tijelo, isto psihi, odmora koliko treba, a onda sa Bogom, rekli smo u Isusovo ime kao Gospodinu, tada se čudesno događa. Znate kako sam isto rekao, neki puta je bilo, toliko me to upečatljivo, kada smo mi znali, dok sam ja bio mali, i kada smo znali ići na polje, onda bi ljudi došli na polje i prije nego bi zakoračili da krenu na posao i rad u polje, oni bi se prekrižili u ime Oca, Sina, Duha Svetoga, u Isusovo ime, izgovorili blagoslov i u Isusovo ime onda bi išli raditi. Nije li to predivno? Kad idemo sa blagoslovom. A to kao da smo zaboravili. Znači, sve u Isusovo ime. I sve što činimo, da činimo zdušno. Jer vi radite ono što radite, da činite zdušno. Ta papirologija, znači, pogotovo kad dođu rokovi, i vi to radite zdušno ili sa mrmljenjem. Znate, a i istu stvar moraš načiniti, ali radiš ili sa mrmljenjem, pa donosi još više težine i tereta, ali ako s ljubavlju kao Gospodinu, u Isusovo ime, Bože, neka je tebe na slavu, najedanput će se duhovno klima promijeniti. Biće lakše, dolazi nadnaravna pomoć za to djelo. Nadnaravna pomoć, razumijete? Jel, koliko je to važno? Jel, i htio bih možda tu samo završiti, da više ne idem u tu stvar. Jel, htio sam spomenuti nešto o radu, budući da je danas praznik rada. Koliko je taj rad vrijedan, važan, jel, Oče naš, molim svaki dan kruh naš svakodnevni, daj nam danas, zapravo molimo Oče blagoslovi djelo naših ruku da uspije, da imamo dovoljno za sebe i još viška za druge, da mu možemo pomagati. Jer i Gospodin želi blagosloviti, ali moramo, znači, ta četiri koraka napraviti. Znači, u Isusovo ime, znači, ono što radiš u Isusovo, nema male stvari pred Bogom. Kada male stvari radiš sa puno ljubavi, sa velikom ljubavlju, kada radiš to kao Gospodinu ili za Gospodina, za njegovu slavu u Isusovo ime, to onda postaje velika stvar. To pokreće nebo, tebe oplemenjuje, čini čudesa, proslavlja Boga. No, okreni se susjedu, recimo, nema male stvari kada je činiš s ljubavlju i u Isusovo ime. Nema male stvari. Nema male stvari. Dakle, ako želite da vam rad bude posvećenje, na blagoslov, da donese dobar plod, kada idemo na ispit, učimo, onda isto to tako. Bilo što da radite, dakle, što god, bilo koji posao, kada imate taj stan i tako radimo, pristupamo, evo ti recept za Božje čudo, evo ti recept. Znate ono što se dogodilo sa Kajinom i Abelom? Kada je Kajin trebao ubiti Abela, prinijeli su žrtvu, sad Bog je pogledao na Abelovu žrtvu, postoje razlog zašto je na Abelovo, zašto ne na Kajinovo, jer i Kajin je bio ljut na svoga brata i ljut na Boga i tako dalje. I to je knjiga Postanka, 4. poglavlje, i onda u toj ljutnji, znači ti gubiš kontrolu, imamo knjige emocije, gubi čovjek kontrolu nad sobom i đavao kroz te rane i ljutnje preuzima kontrolu da te potakne nadna da napraviš nešto nepromišljeno. Jer više ne vladaš sobom. Čovjek u ljutnji ne može biti prepušten vodstvu Duha Svetoga. Moraš se najprije smiriti jer Duh Sveti radi u atmosferi mira. Svaki put kad ste u ljutnji, u srđbi, povrijeđenosti, gorčini, ne znam šta, najprije čovjek će dođi pred Boga i smiri se.
otpustite od sebe, uđi u mir i onda moli Gospodina za vodstvo. A mi u ljutnji onda mislimo da će mi Gospodin pomoći. Gospodin hoće, ali ne može uopće raditi kad si ti zatvoren za njega, otvoren za demonske utjecaje. No kad ste se zadnji puta naljutili? Kad ste se zadnji put srdili? Kad ste zadnji put ogovarali? Kad ste zadnji put kritizirali? U čovječe, baš ste posijali sjemena, puno sjemena zla, sad bi to trebalo sve iščupati. Trebali ponovno se iščupati. Tako da je jako važno razumjeti te stvari. Jel? A što sam sad htio reći? Aha, Kajena sam govorio, Kajena, Abela. I gleda gospodina Kajena i kaže, zašto si tako ljut? Zašto ti je lice namrgođeno? Jer ako radiš pravo, ako pravo radiš, vedrinom odsjevaš. A ne radiš li pravo, kaže, grijeh ti je kao zvijer na pragu. Još se možeš opriti. Znači, kada ne radimo pravo, kada ne radimo onak, kako smo rekli u Isusovo ime, iz ljubavi, dakle, prema Gospodinu zdušno, na slavu Božju, ako ne radimo pravo, nego nepošteno, na krivi način, ili u ljutnji, ili frustraciji, znači velika žrtva, ali ljutito i sa mrvnjanjem i negodovanjem i nezadovoljstvom, čovječe, znači to uopće nema, znači napravit ćeš posao, ali za tebe to te neće promijeniti niti očovječiti, nema neku vrijednost za nebo, znači i dok ne radite pravo, znači lice ti mora biti namrgođeno, sigurno, i ovoga isto tako, dok ne radiš pravo, kaže, grijeh ti je kao zvijer na pragu koji će te napasti, da te razdjeli. Kad političari ne rade pravo, oni na vlasti ne rade pravo, kad vi ne radite pravo, grijeh vam je kao zvijer na pragu koji će skočiti da vam ugrabi blagoslov. Pa sad radite pravo ili radite nepravo. Razumijete, radite iz ljubavi ili radite u ljutnji. No, okreni se susjedu i recimo, zašto si tako ljut? Zašto ti je lice namrgođeno? Zašto si tako ljut? Zašto ti je lice namrgođeno? I onda reci, jer ako pravo radiš, vedrinom odsjevaš. Ako pravo radiš, vedrinom odsjevaš. Ako pravo radim, odsjevamo vedrinom. I Gospodin želi da mi vedrinom odsjevamo. Evo, tako da, evo, neka vam to bude poanta, neka to bude blagoslov, dobili smo poticaj, dakle, moliti za svećenike, ne kritizirati, za vjeru da se predamo i ovdje da ono što radimo, sve da činimo u Isusovo ime, da činimo kao Gospodinu, na slavu Božju, iz ljubavi prema Bogu i da radimo zdušno, zdušno, reci tu riječ zdušno. Sve što činim da radim zdušno, zdušno, kao Gospodinu da radim. I bit će sve lakše. I nebo dolazi u pomoć. Amen. Amen.